Predsjednica Županijske skupštine Terezina Orlić stala u obranu HDZ-a. Kaže da je afera prejaka riječ za cijelu situaciju oko raskidanja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće. Velika tragedija na Korčuli. U jutarnjim satima u Veloj Luci sin ubio majku. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske nisu htjeli izlaziti s previše informacija dok se ne završi očevid. Danas je na Skupštini Zračne luke Dubrovnik ponovno produljen mandat na sljedećih 6 mjeseci Franu Luetiću. Kad će država raspisati natječaj za novog direktora, prekriveno je velom tajne. Na Dubrovačka gradilišta stigla teška mehanizacija. Atlantska plovidba nastavila je radove na batali. Iz Dubrovačke strukovne grupe za graditeljstvo otkrivaju da se građevinsko tržište stabiliziralo. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Prije 4 dana članovi stranke Srđegrad Marko Giljača i Igra Šajn Kovačević otkrili su novu aferu HDZ-a, ovaj put županijskog, koja se odnosi na raskidanje ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće, o čemu vijećnici Županijske skupštine nisu bili obaviješteni. Predsjednica Županijske skupštine iz redova DDS-a Terezina Orlić danas pred našim kamerama u obrani HDZ-a poručuje kako je afera malo prejaka riječ za tu priču. Vijećnici stranke Srđegrad posljednjih dana digli su veliku prašinu zbog skrivanja raskida ugovora sa Županijskom upravom za ceste na projektu rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće. Mišljenja vijećnika Županijske skupštine podijeljena. Dok jedni u cijeloj situaciji jasno vide prikrivanje HDZ-ovog neuspjeha koji nemaju hrabrosti priznati, drugi pak ne vide aferu. Među njima je i predsjednica te iste Županijske skupštine Terezina Orlić, koja iz redova DDS-a šalje poruku kako je riječ afera prejaka za cijelu ovu priču. Ne bi rekla da je riječ o aferi. Znači, ovdje bi trebalo razlučiti neke dvije stvari, cijeli taj projekt i cijeli proces koji se događa kroz novine zadnjih dana i medije. Prvo, je li projekt dobar za lokalnu zajednicu ili nije? Jeli? Znači, tri javne rasprave su prošle. Po tome bismo mogli zaključiti da je lokalna zajednica za ovaj projekt. Bitno je napomenuti, kako ističe Orlić, da projekt nije ušao u fazu realizacije jer je nadležno ministarstvo tražilo određenu novu dokumentaciju. I to je zapravo za pohvaliti, jer upravo i cijela vlada, odnosno mi svi zajedno moramo voditi, htjeli, ne htjeli, moramo voditi računa o zaštiti okoliša. I sad dolazimo do ove financijske cijele priče u kojem se usvaja proračun ŽUC-a za 2022. godinu. No u ovoj priči, prema predsjednici Skupštine, zakonski ništa nije upitno. Plan koji se donosi za sljedeću godinu, on se ne donosi na temelju nekog konkretnog ugovora. To je ono što ili lokalna zajednica ili u ovom slučaju ŽUC namjerava napraviti i sagraditi u sljedećem periodu. Ovo je slučaj, kako ističe Orlić, dogovorene priče u kojoj će se tek kada se nedostaci cijelog projekta ispoštuju i donesu, krenuti u smjeru financiranja od Europske unije. U ovom momentu ni jedna lipa nije potrošena na projekt i prema tome nije ni moglo doći do neke, ajmo reći, afere. Jer kad neko kaže afera, onda su uglavnom u pitanju financijska sredstva koja je neko zloupotrijebio, koja je neko nekom platio, a da nije smio itd. itd. No zaiskrilo je oko činjenice da se nastavilo s javnom nabavom u vremenu kada nakon raskinutog ugovora novi još uvijek nije potpisan. Međutim, Orlić smatra kako se na tu situaciju može gledati kao na smanjivanje vremena oko procesa javne nabave, a time i mogućih žalbi po nekoliko mjeseci. Ovdje je bitno, po mom saznanju, da ugovor nije nikakav sklopljen, da nikakav ponuđač nije izabran. To je ovdje bitno. Javna nabava nek ide, nek traje. Opet kažem, po mom saznanju, to je sve u skladu sa zakonom, odnosno nije protuzakonito. Ovdje se radi o projektu koji ima svoje potrebne sada papire, a proces ovaj od par mjeseci koji je nastao u međuvremenu i u tom međuvakumu zbog nedostatka određenih dokumenata nije sporno proces javne nabave.
No Orlić se pak, kako ističe, ne smatra obmanjenom, jer na podatke prikazane s ugovora iz 2020. godine ne gleda kao krivotvorene. Ne bi rekla da su priloženi krivi, nego ajmo reći stari dokument. Jer, pa ja bi, dakle, zakonski nije niti trebalo o tome govoriti. Ipak svjesna je velikog broja nedostataka u samom radu, pogotovo kada je riječ o transparentnosti. Ja bi ovdje načelno rekla da bi nam svima trebalo puno više, ajmo reći, transparentnosti i puno više neke odgovornosti u smislu, pa pogledajte samo koliko su nam rokovi, koliko nam uopće traje da jedan projekt od početka do kraja bude završen. Ono, ostariš u međuvremenu dok se jedan projekt ne završi. Ovakav istup Srđevaca gleda kao prenapregnut u svojim izjavama. Ipak dodaje kako je to svačije pravo, te kako zbog toga i služi oporba. Pravo je doista i oporbe i svakog građanina, naravno, da preispituje odluke. Oporba je tu da bude korektiv vlasti i naravno da je legitimno pravo, pa u ovom slučaju i Srđevaca sa svojim partnerima, da ispituju i zakonsku neku, ajmo reći, pretpostavku da se nije radilo u skladu sa zakonom. To je doista njihovo pravo i ja mogu to samo podržati u njihovom pravu. Bitno je naglasiti, kaže Orlić, da je proračun za 2022. usvojen, te kako on ne ovisi o nikakvim ugovorima, već o projekcijama koje bi trebale biti zasnovane na realnim pretpostavkama. Velika tragedija pogodila je otok Korčulu. U mjestu Vela Luka u jutarnjim satima 34-godišnjak je ubio majku. Tijelo žene s ozljedama koje upućuje na nasilnu smrt pronađeno je u obiteljskoj kući. Mještani ne pamte ovakav događaj, a iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske nisu htjeli izlaziti s previše informacija dok očevid ne završi. Evo što je otkrila glasnogovornica Andrijana Biskup. Jutros oko 9:15 sati u obiteljskoj kući u Veloj Luci pronađeno je tijelo ženske osobe na kojem su se nalazile ozljede koje upućuju na nasilnu smrt. Osoba koja se dovodi u vezu s ovim događajem obiteljski je povezana sa žrtvom te je uhićena i pod policijskim nadzorom. Na mjestu događaja u tijeku očevid kojim rukovodi Županijsko državno odvjetništvo, a više detalja o ovom događaju bit će poznato nakon dovršenog forenzičkog istraživanja. Na jutros održanoj skupštini Zračne luke Dubrovnik u Zagrebu ponovno je produljen mandat dosadašnjem direktoru Franu Luetiću. Podsjetimo, u ponedjeljak 7. veljače Luetiću je istekao mandat, a danas mu se produljio na novih 6 mjeseci i to po preporuci Vlade Republike Hrvatske, unatoč činjenici da je brat potpredsjednice Europske komisije za demokraciju i demografiju Dubravke Šuice već odavno ispunio sve uvjete za mirovinu. Inače, puno je nepoznanica oko ove cijele situacije koja se odnosi na imenovanje nove čelne osobe Dubrovačkog aerodroma. U rujnu 2017. istekao je mandat tadašnjem direktoru Roku Toliću, a država, umjesto da preko natječaja odabere novog direktora, do danas stalno obnavlja mandat upravo Luetiću. Podsjetimo kako su već bila raspisana 2 natječaja za čelnu funkciju ove tvrtke u državnom vlasništvu, no oba su poništena, a u resornom ministarstvu mora, prometa i infrastrukture na čelu s Olegom Butkovićem nikad nisu dali konkretne odgovore na naša novinarska pitanja. Posljednjih nekoliko dana ponovno se aktivirala teška mehanizacija na dubrovačkom području. Aktivno je par gradilišta, s radovima na bateliji je nastavila i Atlantska plovidba nakon 2-godišnje pauze. Iz Dubrovačke strukovne grupe za graditeljstvo optimistični. Kažu kako se situacija na građevinskom tržištu, unatoč porastu cijena građevinskog materijala, stabilizirala. Nakon zastoja po pitanju građevinskih radova na području grada Dubrovnika, dijelom zbog naglog porasta cijena građevinskog materijala, a dijelom zbog neizdavanja građevinskih dozvola, ovih su se dana konačno ponovo probudili neki od ugašenih projekata. Među njima je i gradilište Atlantske plovidbe na Batali, na kojem su, podsjetimo, nakon rušenja stare zgrade 2019. odmah započeli radovi na novom objektu, koji naglo staju već sljedeću godinu. Nakon 2019. godine, kad su radovi bili započeli, mi ih, ne mogu reći da smo ih formalno prekinuli, nego smo ih nekako usporili njihovu dinamiku zbog prvenstveno korona krize koja je nastupila u cjelokupnom svjetskom gospodarstvu i prije 10 dana Atlantska plovidba nastavila je radove na izgradnji Atlant Batala centra.
Korona kriza glavni je razlog prestanka radova, kako ističe Putica, no u obzir su uzeli i porast cijena materijala. Mi ćemo ih i danas uskladiti sa onim tržišnim cijenama i evo, nadamo se da će to ipak sada ići jednom ozbiljnijom dinamikom, jer imamo nekakav predviđeni rok gradnje od 2 godine od početka samih radova. Zacrtani rok izgradnje počinje otkucavati sadašnjim nastavkom radova, međutim Putica dodaje kako se u ovakvim poslovima nikad ne može reći kada će to u konačnici točno i biti završeno. Ali računamo da će to slijediti dinamiku prošlog nekakvog plana od 2 godine od početka gradnje. Tu se radi o dosta složenoj konfiguraciji terena obzirom na blizinu mora i vjerojatno će i podzemni radovi zahtijevati neko dodatno opterećenje na samom gradu. A kakva je situacija po pitanju cijena građevinskog materijala? Nakon naglog prošlogodišnjeg porasta iz prve ruke smo provjerili s predsjednikom Županijske strukovne udruge graditeljstva Tomislavom Bačićem, koji je istaknuo kako je sve trenutačno stabilno. Znači, prije nekih mjesec dana smo imali zadnje povećanje cijena građevinskog željeza i samog materijala, znači što se tiče oplate i ostalih nekih popratnih stvari, ali sad je situacija stabilna. Ipak, hoće li cijene ponovno krenuti uzlaznim trendom, Bačić ističe, ovisi od dobavljača do dobavljača. Imamo nekakve naznake da bi to trebao biti ili kod nekih minimalni pad, minimalni rast, to je sve ono na nekakvoj tjednoj, mjesečno najviše bazi te informacije. Sad stanje trenutno, ono što sam vam i rekao, je stabilno. Što će se dogoditi za mjesec, 2 dana, to samo možemo nagađati. Međutim, problem nastaje u nesrazmjeru ponude i potražnje. Pa evo, sad smo došli nakon porasta i toga svega, dogodilo se na tržištu da potražnja, ono što se traži, da jednostavno ponudu koju imamo na tržištu ne može zadovoljiti. Znači, to su skoro bi rekao duplo veći rokovi dobave svih materijala. Ono nešto što smo uspjeli lagerovati na skladištima, to iskorištavamo sada, ali to su nekakve manje količine zbog nestabilnosti samih cijena. A zanimljivo je kako se proteklih godinu i više dana jako malo građevinskih dozvola privatnim investitorima izdalo. Zbog čega se on dogodio, možemo samo nagađati, ali u periodu od zadnjih pola godine i ovamo su se počele izdavati građevinske dozvole. Mislim da je prevelik broj građevinskih dozvola, pogotovo ovo što se dogodilo sa izmjenom GUP-a i toga svega o kojem smo svi upoznati, prevelik je broj zahtjeva došlo i pretpostavljamo da administracija ne može pohvatati taj konac toga svega. A Bačić se nada kako će se u danima pred nama situacija i po pitanju građevinskih dozvola uskoro promijeniti. A iz odvjetničkog ureda koji zastupa investitora Laus Centar nisu htjeli komentirati činjenicu da im je Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine odbilo žalbu na neizdavanje građevinske dozvole od strane gradskog upravnog odjela, o čemu smo vas izvijestili jučer. Informaciju kako ne mogu graditi poslovno stambenu zgradu između Vila Palme i Fine nisu htjeli komentirati iz razloga što od resornog ministarstva još uvijek službeno ništa nisu dobili. Podsjetimo, prije skoro godinu započeo je sukob na relaciji grad Dubrovnik i investitor Laus Centar u vlasništvu Marija i Nina Slezaka. Sve započelo nakon što je investitor ogradio stazu na zemljištu preko puta Vila Palme, a vijećnici su u siječnju prošle godine izglasali proglašenje te staze javnim dobrom. Zatim su slijedile prozivke obiju strana, a gradonačelnik je investitora prijavio građevinskoj inspekciji. U nastavku dnevnika donosimo i ove vijesti. Detalje hakerskog napada na A1, koji je već danima glavna tema u medijima, za Dubrovačku televiziju komentiraju iz korporativnih komunikacija ove tvrtke. Na ovaj događaj osvrnuo se i telekomunikacijski stručnjak Đuro Lubura. Sve je spremno za nastavak sezona u prvoj hrvatskoj malo nogometnoj ligi. Dubrovački Skver sutra dočekuje Crnicu u Gospinom polju. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju Kulturni razgovor sa Žarkom Dragojevićem te Art Cafe s Petrom Mišom Ihočevićem od 21:30.
Već danima je hakerski napad na A1 glavna tema u medijima. Iz ove telekomunikacijske tvrtke ublažavaju situaciju s poruku kako kompromitirani podaci čine tek 5% njihovih korisnika. Vlaho Bogo je razgovarao s telekomunikacijskim stručnjakom Đurom Luburom na ovu temu. Nakon što je teleoperater A1 Hrvatska pretrpio hakerski napad kojim je potencijalno ugroženo 200.000 njihovih korisnika, doznaje se sve više detalja o ovom incidentu. Iz A1 Hrvatska objavili su kako kompromitirani podaci čine tek 5% njihovih korisnika, što je znatno manje od onog što se prvotno mislilo. Uvjeravaju kako razloga za brigu nema. Izloženi podaci su ime i prezime, adresa, OIB te broj telefona. Naglašavamo da informacije o bankovnim karticama i računima nisu kompromitirane jer nisu dostupne u navedenoj bazi podataka. A sve korisnike čiji su podaci bili potencijalno kompromitirani već smo izravno obavijestili. Komunikacijski stručnjak Đuro Lubura objasnio je kako su hakirani podaci svakako bili javni za veliku većinu građana. A na pitanje što bi se dogodilo da su u središtu incidenta bili podaci o plaćanjima, kreditnim karticama i slično, odgovorio je. Da, to bi bilo puno nezgodnije, međutim opet korisnici ne bi za to odgovarali. Prvo, većina kartičarskih kuća, u stvari koliko ja znam, sve kartičarske kuće i sve banke štite svoje korisnike u slučaju da su njihovi podaci zloupotrebljeni. A drugo, u tom slučaju bi apsolutno A1 kao neko koji čuvao te podatke bio odgovoran. Dakle, opet korisnici ne bi imali u konačnici nikakav problem. No, je li se ovakav napad mogao spriječiti? A nažalost, unatoč naprednim, doista naprednim mjerama zaštite i stalnim podizanjem razine sigurnosti, eto, dogodio se taj nesretni sigurnosni incident povezan samo s jednom od baza korisničkih podataka. Krajnje ozbiljno shvaćamo ovu neugodnu situaciju. Odmah smo po prvim znakovima sumnje na nedopušteni pristup korisničkoj bazi trenutačno i bez odlaganja onemogućili daljnji neovlašteni pristup i poduzeli smo sve dodatne mjere zaštite. A1 Hrvatska bili su dužni obavijestiti korisnike čiji su podaci ukradeni, a njihovu transparentnu komunikaciju prema javnosti pohvalio je Đuro Lubura, koji je i dodao kako očekuje da razloga za privatne tužbe korisnika neće biti. Ako bi nastala nekome šteta i bilo dokazivo da je ona nastala zbog toga što je A1 napravio neki propust eventualni, onda bi to bilo moguće, ali ja ne očekujem da će se to dogoditi. Iz A1 su kazali kako su policijskoj upravi podnijeli kaznenu prijavu te obavijestili nadležne institucije HAKOM i Agenciju za zaštitu osobnih podataka. Pratimo i dalje situaciju po pitanju koronavirusa. U odnosu na jučer, blagi porast u našoj županiji. U posljednja 24 sata zabilježeno je 289 novih slučajeva zaraze. Dobra vijest je da se oporavilo 280 osoba. U Dubrovačkoj općoj bolnici hospitalizirano je 47 osoba. Od toga dva pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb te se nalaze na respiratoru. U samoizolaciji se nalazi više od 1400 osoba, a u posljednja 24 sata nije zabilježeno niti jedno kršenje mjere samoizolacije. Na razini države više od 5000 novih slučajeva. Preminule su, nažalost, 44 osobe. Vrijeme za sportske minute Dnevnika. Ostanite uz Dnevnik. Poštovani gledatelji, dobran večer. Odbojkašice Dubrovnika u Gospinom polju sutra dočekuju ekipu Splitskih brda. Utakmica je od iznimne važnosti za dubrovačke odbojkašice jer su trenutačno na posljednjem 12. mjestu s tek 3 osvojena boda. Ekipa Brda je na 10. i ima 7 bodova više. Utakmica se igra sutra od 16 sati. A košarkašice Raguze otputovale su u Rijeku, gdje ih sutra očekuje dvoboj četvrtfinala Kupa Ružice Megla Rimac protiv FSV-a. Uoči utakmice očekivanja za gledatelje Dubrovačke televizije i osvrt na ostale parove Kupa podijelila je igračica Raguze Carmen Miloglav. Spremni jesmo, ali eto, nažalost, i dalje nismo kompletni. Sigurno da nam neće biti lagana utakmica kao što se to ispostavila utakmica u Zadru protiv Zadra Plus. Ipak se radi o premijer ligašu.
Međutim, naš cilj je jasan. Znamo važnost skupa utakmica i mi ćemo dati sve od sebe da dođemo do nove pobjede i da nastavimo ovo natjecanje. Pa što se tiče komentara na ostale dvoboje kupa, prednost bi ipak dala ekipama koje konkuriraju općenito za naslov. To su Požega, Trešnjevka i Medveščak. Međutim, opet ponavljam, s obzirom da je ovo kup i znamo težinu i pritisak svake utakmice u njemu, sve moguće. Pogotovo s time što i te tri ekipe igraju također kao i mi na gostujućem terenu. Sve je spremno za nastavak sezone u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi. Dubrovački Skver na startu dočekuje Crnicu, a uoči prvog Sučevog Zvižduka u 2022. u dvorani Gospino polje donosimo dojmove mladog Antonija Nokovića. Tri pobjede i isto toliko poraza te dva neodlučena rezultata. Rezime je prvog dijela sezone crveno-plavih u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi ove sezone. Nastavak je već sutra, u Gospino polje stiže Crnica, momčad koja je na 8. mjestu u poretku 12 momčadi. Pa riječ o jednom jako nezgodnom protivniku s kojima smo u prvom dijelu sezone, u prvom kolu na otvaranju prvenstva, pobijedili u Šibeniku i mislim da će biti jedna tjesna utakmica ovdje isto u Gospinom polju i nadam se da ćemo dati sve od sebe i da ćemo izaći kao pobjednici nakon te utakmice. Oprezan je Noković u najavi, ali i optimističan, obzirom kako je Skver napravio promjenu u igračkom kadru. Jest, tako je, napustio nas je Gustavo, vratio nam se Mirko Hrkač, imamo par ozljeda, Đanković i Šimunović koji vuku još već duže vrijeme ozljede, tako da kompletirali smo se tim dolaskom Hrkača i mislim da ćemo dati sve od sebe i da će tri boda ostati u Dubrovniku. Uz Đankovića i Šimunovića treneru Bačiću nedostajaće i trenutačno najbolji strelac kluba Marko Kuraja. Dvoboj Skvera i Crnice igra se u subotu u dvorani Gospino polje od 19 sati. Pola sata nakon početka utakmice Skvera i Crnice, točnije od 19 sati i 30 minuta, u dvorani osnovne škole Župa Dubrovačka započet će derbi druge rukometne lige Jug, u kojoj rukometni klub RDA, lider natjecanja, dočekuje drugoplasirani rukometni klub Opuzen. Evo očekivanja mladog vratara župskog sastava. Pa možemo reći da smo spremni. Opuzen je mlada ekipa koja je u zadnjih 10 utakmica ostvarila 10 pobjeda. Sigurno da oni ne dolaze ovdje sa bijelom zastavom i da će oni tražiti svoje prilike, a na nama je da to odgovorimo hladne glave i da svih 60 minuta odigramo kako znamo odigrati. Odradili smo dobar tjedan, danas završne pripreme i sutra se nadamo novoj pobjedi, nova dva boda i nadamo se da će to ostati u Župi Dubrovačkoj. Što se tiče navijača, malo nas zezaju te COVID mjere, ima samo 20% popunjenosti kapaciteta, stotinak ljudi može doći u dvoranu, tako da već je to lagano rasprodano, ali za ostale detalje, za još karata se možete javiti na Facebook i Instagram stranicu RDA i Župa Dubrovačka. Košarkaši Dubrovnika otputovali su prema sjeveru Hrvatske, gdje ih prvo sutra očekuje utakmica prve lige 19. kola protiv Samobora, a potom i zaostatak iz 11. kola u Rijeci protiv košarkaša Kvarnera. Unatoč izostancima, trener dubrovačkog sastava optimističan. Pa jako dvije bitne utakmice za nas, da nastavimo ovaj pozitivan niz. Sad treba potvrditi ovu pobjedu protiv Dinama. Imali smo nekih malih problema sa ozljedama uoči pripreme i uoči puta, međutim sve ekipe imaju problema u ovom dijelu sezone, tako da svi igrači koji idu na put spremni su, daću svoj maksimum i naravno kada očekujem da pobjedimo obe dvije utakmice, da nastavimo ovaj niz, u stvari da potvrdimo ovu pobjedu protiv Dinama. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sporta. Do sutra, lijep pozdrav! A kakvo vrijeme nas očekuje u vikendu pred nama, doznaćete za nekoliko trenutaka u detaljnoj vremenskoj prognozi.
promjenjivo oblačno, sunčana razdoblja, a ponegdje u gorju rijetko je moguća i slaba oborina. Na sjevernom Jadranu prevladavat će sunčano. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, u gorju i jak. Na Jadranu umjerena i jaka bura, mjestimice s olujnim udarima, poslije podne će slabjeti, osobito u Dalmaciji. Najniža jutarnja temperatura od -2 do -3, na Jadranu od 4 do 9 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna uglavnom između 4 i 9, na Jadranu od 10 do 15 celzijevih stupnjeva. Pretežno sunčano uz postupan porast na oblake prema kraju dana bit će na cijelom jugu Hrvatske, uz umjereno jugo i temperaturu uglavnom između 7 i 15 celzijevih stupnjeva. Puhat će umjereno jugo prema unutrašnjosti i jugozapadnjak, a more će biti malo prema otvorenom i umjereno valovito. U gradu također većinom pretežno sunčano uz na oblaku kroz veći dio dana i noći. Od samog jutra zapuhat će jak sjeveroistočnjak koji će prema kraju dana slabiti. Temperatura od najnižih 6 do najviših 14 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu za vikend pretežno sunčano, pri čemu oblačnije u Dalmaciji gdje u nedjelju može pasti i malo kiše. Početkom novog tjedna uz promjenjivu na oblaku kiša će biti češća, a i zapuhat će jugo. U subotu još valja računati na umjerenu i jaku na udare i olujnu buru koja će vjerojatno stvarati probleme u prometu. Jačanjem anticiklone sa zapada mijenjat će se biometeorološke prilike u većem dijelu zemlje. Na krajnjem zapadu i istoku uz najviše vedrine prevladavat će razmjerno povoljne, a na južnom Jadranu uz pretežno oblačno vrijeme razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike. U središnjoj Hrvatskoj, Lici i Gorskom kotaru će se temperatura zraka najviše sniziti, a niska na oblaka sredinom dana kvarit će raspoloženje mnogim ljudima. No uz zaštitu od hladnoće ipak će većina ljudi osjetiti poboljšanje općeg stanja u odnosu na prethodni dan u kojem je bilo iznad prosječno toplo za ovaj dio godine. Hvala vam na pažnji, pratili ste Dnevnik. Od 20 sati ne propustite emisiju Kulturni razgovor sa Žarkom Dragojevićem, a od 21.30 emisiju Art Cafe s Petrom Mišom Ihočevićem. Ugodan nastavak večeri uz program Dubrovačke televizije.